I'm young, I'm handsome, I'm fast, I'm pretty, and can't possibly be beat. Ashes plays goes in. Dobar dan, ja sam Aleksandar Simić, profesor fizičkog vaspitanja. Nalazimo se na Ćemovskom polju gdje ćemo u narednih par minuta predstaviti sportsko-rekreativni park. On sadrži stazu za trčanje u okviru koje se nalaze određene prepreke sa vojnih poligona. Također u parku se nalazi i dio sa spravama koje služe za vježbe snage. Većina prepreka koja se nalazi na stazi zadužena je za razvoj osnovnih motoričkih sposobnosti kao što su brzina, snaga i koordinacija. Ova sprava omogućava nam razvoj snage mišića gornjeg dijela tijela, tu su uključeni mišići ruku, mišići leđa i mišići ramenog pojasa. Sada ćemo vam pokazati kako se izvode vježbe na ovoj spravi. Na ovoj spravi također možete da radite izgibove. Živi zdravo, treniraj i